Danas se u Rijeci održava prva utrka Djedova Božićnjaka, inače četvrta po redu, jeli prva je bila u Zagrebu 2014. druge dvije bile su u Zadru i ovo je četvrta u Rijeci. Došli smo u Rijeku na poziv u stvari grada Rijeke, organizator utrke je grad Rijeka i turistička zajednica grada Rijeke. Prijavljenih ima otprilike oko 240 do sada, jeli bila je nekakva varijanta da u stvari svi oni koji žele sudjelovati u utrci, da organizator je osigurao kostime Djedova Božićnjaka kako bi ta slika, jeli, bila ovoga, onak lijepa i fora. No, međutim, nije uvjet. Oni koji žele sudjelovati, a možda im se ne da obuća djelo ili nešto slično, ovoga, mogu sudjelovati bez obzira na to. Utrka nije teška, odnosno ruta nije dugačka, 1,5 km. Posebnost ove utrke u odnosu na svih na sve dosadašnje je ta što riječka utrka ide kroz riječki tunel. Ja sam doduše prvi puta čuo za taj tunel ove godine, ali mi kaže gospođa Ines iz turističke zajednice da je to u stvari novost u Rijeci i da se radi na tome da taj tunel postane turistička atrakcija, da se iskoristi u te nekakve turističke svrhe, to je što je super, ili je tunel stvarno odličan. Vrijeme trajanja te rute, odnosno koliko će trebati djeda mrazovima i baka mrazovima da ovoga obiđu tu rutu, je otprilike 20 minuta, tako da stvarno može sudjelovati svatko od djece. Naravno, ne preporuča se da budu djeca mlađa od 7 godina, ne mogu sama trčati niti u koloni biti, ali uz pratnju roditelja dapače, ali zato bake, djedovi, samo neki izvole. Prvi put sam na ovoj utrci, međutim, pobjedio sam na Ho-Ho-Ho ranu lani i ove godine tamo na Molongu, tako da sam se osjećao pozvanim za ovu utrku danas. I evo, mi je prvi put da sudjelujem na ovako nečemu i evo, uzbuđena sam, jedva čekam i eto, to je to. Poanta ove utrke, u stvari mi zovemo utrka, a to nije utrka. Biti u stvari sudjelovati, nema pobjednika, nije natjecateljskog karaktera, nego je poanta da se promovira na zdrav način življenja, šetnja, kretanje u prirodi na taj način da se obilježi, jeli, briga o zdravlju na neki način. Pa super, lijep ugođaj i ono, lijepa stvar. Ono, da se malo djeca vesele i tako, još bih ja možda ubacio nešto tako da poslije dobijemo vreću pa dijelimo mi najbrži to, tako, neke besplatne darove i ne bi bilo loše i tako, ali sve svemu dobra ideja. Sve svjetske metropole uglavnom imaju svoje utrke i onda smo vidjeli kako je i Zagreb, pa i Rijeka, pa i Zadar, ajde već na neki način su metropole, zašto ne bi tu utrku pokrenuli i u Hrvatskoj, ne? Mislimo da je to fora, da je to onak nekakva zafrkancija, pogotovo u ovom nekakvom blagdanskom raspoloženju i pogodili smo, jeli. Ljudi su oduševljeni s tom idejom, tako da evo, ide. Pa fora mi je drugačije, malo nisam nikad ništa tako iskusila, pa eto, ono, vidjela sam prije da se održavalo u nekim drugim gradovima i sad kad se kod nas napokon održalo, eto, odlučila sam se prijaviti, eto, uzbuđena sam malo i to je to. Pozdravljam sve ljude i djeco, budite dobri, ho ho ho!